Kako men sad sve uhu. Dobro jutro, ko je sa nama, izvolite, u programu ste, kod kuće ste. Alo. Dobro jutro. Bom. Uživo smo. Znate, ovo, kad ljudi ovako dođu u my face, kad mene vide, misle da uopšte ne ide uživo. Primjer, ovo je naš sljedeći gost, gospodin Kemal Šehović, on uopšte ne zna da ovo ide uživo. To je dobro, evo. Mislim, grudnjak da ste osvojili, čestitam. Ostanite podatke detaljnije tamo, jel? Dobro, ne to, mislim, broj telefona u režiji. Svakom ćemo postaviti. Ja sam gledala sam vas, pojeli ste 5 baklava. Hoćete baklava? Može. Dobro jutro. Evo ovako, sad pošto su kamermani, svi su iz tehnike otišli, ima tamo nešto super se dešava, sad sam ja sam ovdje ostao, jeli, i sad radim. I sad vi ako dođete u my face, ja ću vjerovatno vam biti i konobar i sve ću biti jer sam ostao sam. Dobro, samo da i svjetlovo pripremim. Baklavu ste sigurno vidjeli, a i ja, boga mi, jučer. Muzika. Eto, ja mislim, jesam pošten, jesam, šta ću, nije, 2 pokušaja su bila, nula. Evo sad ćemo, baklava, ovo ono, može. Pa mi možemo, s obzirom da smo voćanke, svi volimo. Ode i pojedemo, mislim, oni su super ovi ovako blokovi, ovi kao ja, pogledajte što uopšte, ovo vam je 6 od jutru. Halo, dobro jutro. Dobro je, kako ste vi? Možete li nas samo slušati putem telefona, a stišati vaš TV prijemnik, ja bih vas molio. Eno, čujem se kod vas, kod kuće. Može, može. E, super. Eto ga. Odakle nas pozivate, ime i prezime? Kako ste, gospođo, jeste dobro? Dobro je, kako ste vi? Evo, dobro smo. Ime i prezime? Ime i prezime. Evatka. Kako? Dobro. Ostanite na liniji i u režiji ostavite za slanu sobu. Dakle, dobili ste 2 vaučera. Uzbuđenje. Dobro jutro još jednom. Evo. Kako ste? Dobro, nemoj da biste promijenili kanal sve do 11 sati. Lijep pozdrav. Mi smo došli do kraja emisije, tako da mi upravo i odjavljujemo emisiju. Vi slobodno idite, ja ću ostati još malo. Dobro, dragi gledalci, hvala vam što ste bili u Uzbuđenju. Gledajte danas ostale sadržaje Fejsa i evo ostajte sa Aleksandrom Seksanom. Lijep pozdrav. Samo vi sjetite, samo ću. Uzbuđenje, prijatelj. Energy feeling, I believe in the faith that grows, and the full light God can make me cry.